Počelo je raspjevano u skladu s onom starom "Tko pjeva, zlo ne misli". Školski zbor i orkestar svojim su nastupom najavili početak dana otvorenih vrata osnovne škole Trnovec, koji je i ove godine okupio brojne učenike, ali i njihove roditelje, djedove i bake. Mnogo je bilo onih koji su svojim dolaskom iskazali podršku radu škole, a nakon 10-minutnog koncerta svi su se imali prilike uključiti u razne radionice i tako se uvjeriti kako nastava može biti zanimljiva i poučna i izvan zadanih okvira. Ovaj put smo se odlučili kroz rad 18 radionica prezentirati sve izvannastavne aktivnosti koje se provode u školi, dakle gdje djeca mogu realizirati sve one svoje potrebe mimo redovnih sadržaja i mogu reći da su jako zainteresirani, jako su sretni i to će, vjerujem, oni danas uspjeti pokazati. Osim izvannastavnih aktivnosti, evo danas ćemo prezentirati i projekt Novo ruho starih igara, kao i naš projekt za škole Afrike koji provodimo već dvije godine. Veliki interes vladao je za radionicu biologije na temu našeg tijela. Naš zadatak je bio da napravimo model nečega što smo si izabrali i model smo mogli napraviti s bilo čim što god nam je palo na pamet. Radili ste organe ljudske? Da, ljudske organe smo radili. Što si ti odabrala? Ja sam odabrala, to je zapisala sam se za jezik jer mi se činilo najzabavnijem i najboljim. Od čega si ga napravila? Napravila sam ga od tijesta, to jest od vode i brašna i sa bojom za kolače. I prefarbala ga sa temperama da izgleda malo bolje. Koliko ste kroz ovaj projekt naučili, možda evo organima konkretno, koliko sad ti znaš možda više o jeziku, od čega se sastoji? Pa naučila sam ne samo od jezika, naučila sam o svima malo više kako izgleda, malo realnije. Ostalo ne možemo baš vidjeti po slikama u udžbenicima kako izgleda, a ovako smo mogli na 3D način, to jest realno vidjeti kako izgleda bilo koji organ i od bilo kojeg materijala. U sklopu brojnih izvannastavnih aktivnosti školarci iz Trnovca nastoje djelovati i humanitarno. Pa mi tu skupljamo novce i pomažemo djeci u Afriki da se školuju. Na koji način skupljate novce? Pa recimo prodajemo tak te stvari, a onda dok nešto kupiš možeš dobiti mafina besplatno. Što ste sve izradili za prodaju? Pa evo ove biljke, znači od kuhača ove kao životinje i ovo je besplatno. Što tvoje prijateljice imaju oko vrata? Afričke ogrlice. Zašto djeci u Africi treba pomoć? Pa zato jer oni baš nemaju neke uvjete da se školuju. A nakon obilaska radionica svi su završili u školskom dvorištu koje je ovog puta bilo rezervirano za stare igre. Novo ruho starih igara pod projekt je projekta SPAHO koji provodi Zavod za javno zdravstvo Varaždinske županije, a kojim se promovira kretanje i socijalna interakcija kroz već zaboravljene igre. Vrlo se rado uključujemo u sve one projekte koji zapravo našu djecu izvode iz njihovih soba, iz njihovih kuća, van na dvorišta, na igrališta, jer je upravo ovaj projekt Novo ruho starih igara vratio djecu onim igrama koje su nekada igrali njihovi roditelji, njihove bake, njihovi djedovi, pa čak pradjedovi i prabake. Mogu reći da su se ovdje zdušno uključili svi roditelji i već evo godinu dana se po Trnovcu igra gumi, igraju se starinske igre, probijanje gradova, poštoku melonac, a danas će oni prezentirati još jednu vrlo zanimljivu staru igru koju su nekada zaista igrali njihovi pradjedovi i prabake u vrijeme kad su na različitim livadama širom Trnovca pazili na svoje životinje, dakle da li je to bila ispaša krava, ispaša ovoga svinja i onda su se djeca na taj način zabavljala vani na travi sa palicama, ručno izrađenima i mogu reći evo da su se tu uključili djedovi i bake upravo izradili palice za naše učenike, za svoje unuke i oni će danas sudjelovati s njima u tim igrama koje će biti prezentirane u radionici. Moram priznati da smo te igre preuzeli koje su
svoje vremeno, već prije 3-4 godine, osnovna škola Legrad opisala u svojoj knjižici Škrinjica sa blagom i te su nam se igre svidjele, a sjećaju se i roditelji i bake i djede tih igara, pa su djeca odmah preuzela. Evo, na primjer, ova igrica ovdje, kotačkanje i pajcekovanje sa ovim palicama. Jako im je interesanta, mi smo se bojali da možda neće te palice nekamo otići, ali nisu, oni su čak bili ponosni kad smo ih pitali ko je im izradio te palice. Tu su se stvarno uključili, meni susjed, meni tata, baka, djed, svi mogući, a isto tako su se i roditelji sjećali tih igara kad su se igrali. I evo, mi smo računali s time da će oni, da će njima biti bliske, da ćemo tako roditelje pridobiti jer se sjećaju tih igara koje su nekad igrali i da će zaigrati zajedno sa djecom. Znači, promoviramo aktivnost, manje sjedanja uz računala, jer pokret je bitan, fizičko zdravlje je bitno za psihičko zdravlje. Pajcekovanje lončić i pošto kumo lončić, igra kolo, nezaobilazni gumi, okupirali su mališane. Kako se igra ova igra? Igra se tako što sa palicama moramo udarati pajceka i moramo ga odgurati u kotec. Kaj je to onda, hokej? Ne. To je neka druga igra, zove se pajcekovanje. To je neka nova, stara igra? Stara igra. Ko te naučio tu igru? Učiteljica. Kako ti se sviđa? Da. Dobro je? Da. Hoćete uigrati sad možda češće u školi? Možda. Lara, hoćeš nam reći koje igre igrate? Gumi i školicu. I su to neke nove, neke stare igre? Stare. Ko se igrao nekad te igre? Naši roditelji. Jesu su oni naučili onda pravila igara? Da. Kako se tebi sviđaju te igre? Pa meni su zabavne. I dobre su za igranje. Dva moraju držati gumu, a jedan skače pokreti. A uz to tjeraju vas da više vremena provodite na svježem zraku i krećete se. A zašto je to važno, dobro znaju ovi osnovnoškolci. Pa zato jer je zdravije. I družimo se bolje više.